Dobro vam večer, poštovani gledaoci. U drugom ovosezonskom izdanju emisije Sredinom sedmice govorimo o borbi najmlađih za ozdravljenje, aktivnostima Udruženja Srce za djecu oboljelu od raka i izgradnje roditeljske kuće u Tuzli. No, da ne dužim, moja gošća je Atifa Buldić-Bešić, glasnogovornica Udruženja Srce za djecu oboljelu od raka. Dobro vam večer i dobrodošli u ovu emisiju. Dobro večer i svakako hvala na toploj dobrodošlici. Evo, u neformalnom razgovoru počeli smo malo pričati o onome što je bilo u prethodnim danima. Pa evo, u ovom mjesecu ste imali akciju i projekat Moja kosa, tvoja kosa. Krenut ćemo dakle s tom temom. Kako je protekla akcija i kakve su generalno, šta je cilj bio? Jeste li vi zadovoljni tom aktivnošću? Pa da, evo, to je javna akcija šišanja i darivanja kose koju mi održavamo svake godine, u biti jednom godišnje i nekad ovako krajem godine. I evo, ovaj put se ona desila 15. oktobra u Sarajevu. To je u biti meni i lično i nekako nama u udruženju najdraži događaj u godini, zato što je to emotivno, podjednako i za donatore kose. Uglavnom su to 80% djeca, tako da je to jako emotivno i za roditelje te djece, a i nama naravno. Mi smo ponosni svakako na projekat Moja kosa, tvoja kosa, koji evo funkcioniše 6 godina od 2017. Do sada smo izradili u sklopu njega 70 perika, izvršili smo reparaciju 11 perika, imamo već sad negdje blizu 15.000 donatora kose i ono što je nekako nama i najdraže i najvažnije jeste činjenica da mi sve te perke potpuno besplatno dajemo na korištenje djeci koja su ili privremeno ili trajno izgubila svoju kosu. Tako da evo, ova akcija je bila kao i uvijek jako uspješna. To je projekat koji cijelu godinu zaista u kontinuitetu drži pažnju javnosti. Nama se ljudi svaki dan javljaju, pitaju kako donirati kosu, koje su propozicije pozicije i tako dalje. Na ovoj akciji evo bilo blizu 300 donatora kose, donacija na licu mjesta, šišanja isto tako je bilo jako mnogo. Uključeno je bilo evo sigurno 25 volontera, 25 frizera koji su isto tako volontirali. Uključen je ne znam, bio i grad Sarajevo, općina Centar Sarajevo, diplomatski zimski bazar i naravno ambasadorca projekta, gospođa Amra Džeko. Ona je evo od početka nekako uz ovaj projekat darivala je svoju kosu 2 puta. Ona čeka evo i neku narednu akciju da ponovo donira kosu, čeka samo da ispuni u potpunosti uvjete. Tako da evo, sve u svemu jako lijepa priča i ono što je najvažnije, evo i nedavno smo baš objavili na našim društvenim mrežama jedan video gdje smo uručili periku djevojčici Medini iz Živinica, periku. Taj video je izazvao toliko reakcija. To dijete je toliko bilo sretno. U biti njena reakcija, njena radost, to je sva esencija sreće je bila u biti u toj njenoj reakciji. Tako da, evo, ono što sam htjela kažem, taj dječji osmijeh, ta radost i ono što postignemo na kraju sa krajnjim rezultatom, sa perkom, kod djeteta je u biti najveća nagrada i ono što je i svima nama, i donatorima kose i vlasuljarima i nama koji finansiramo i obezbjeđujemo sredstvo za taj projekat najvažniji. Kada već spominjemo djecu, kako oni zapravo reaguju na sve ovo, obzirom da su oni najveći, da tako kažemo, donatori kose, ali i sami građani ostali? Evo, kako je to bilo i ovom prilikom, a inače, generalno na ovakvim aktivnostima? Pa evo, u svim tim susretima sa donatorima kose, sa djecom i njihovim roditeljima, ali evo posebno na ovim javnim akcijama gdje imamo face to face susrete s njima, ono što je primjetno i zašto, evo i ja sam to primijetila kroz razgovor s njima, jeste da djeca svojevoljno dolaze na svoju inicijativu da daruju kosu, što je posebno pohvalno iz više razloga. Prvo je pohvalno to na koji način ti roditelji odgajaju djecu i kako stasavaju nove generacije i tu nam je neka ako i nada za bolju budućnost, da ipak ne gubimo neku moralnu stranu i odgoja i svega onog što trebamo da prenesemo na dijete. A dijete je zaista jedno plodno tlo na koje možete zasijati sve najljepše, ali i sve ono najružnije. Samo je na vama da odaberete u kojem smjeru ćete ići.
Iza vas je evo još jedna aktivnost, Zlatni septembar, mjesec podizanja svijesti o dječjem raku. Kakve su to aktivnosti evo i provedene su širom naše zemlje? Pa da, mi iskoristimo, tako ću reći, onaj Zlatni septembar da skrenemo pažnju na našu djecu, na njihove probleme, na njihove potrebe. Iako pričamo zaista 365 dana u godini, ali evo Zlatni septembar je poseban mjesec i za našu djecu i za nas. Ovaj septembar, jel, ovogodišnji smo započeli sa tradicionalnim sada već osvjetljenjem važnih građevina u Bosni i Hercegovini. Ove godine su to bili Akademija likovnih umjetnosti u Sarajevu i Stari most u Mostaru, tako da smo na taj način simbolično, jel, nekako skrenuli pažnju projekcijom zlatne boje i zlatne vrpce, ali centralni događaj, jel, Zlatnog septembra jeste bila humanitarna trka, šetnja Zlatni krug, koja se održava već ove godine drugi puta, održala se u Visokom. Uvijek nas pitaju zašto smo baš odabrali Visoko. To je tako spontano krenulo sa jednim našim dječakom, sada već momkom, Afanom Habibovićem, koji živi u Visokom, koji je boravio u našoj roditeljskoj kući u Sarajevu, koji se tamo liječio na dječjoj klinici. I on je prije, jel, svoje bolesti i dijagnoze tumora na mozgu bio sportista. On je veliki ljubitelj sporta i on je izrazio želju da on ima jednu takvu svoju trku, da tako kažem. Tako da smo zajednički sa Afanom krenuli u ovaj projekat i evo tako smo došli i u Visoko. To je bila njegova želja da to baš bude u njegovom gradu. Ja mislim da je to i jeste pravi pogodak. Evo, ove godine više nisu samo ljudi iz Visokog učestvovali u trci. Zaista su dolazili širom Bosne i Hercegovine. Čak je bilo ljudi mnogo iz Mostara, iz Hercegovine. Tako da nam je drago. Evo, ovo će postati, izgleda, ponovo neki tradicionalni događaj koji će se prenositi iz godine u godinu, tako da mi već planiramo i sljedeću trku za sljedeći septembar. Ono što sam primijetio i na vašim društvenim mrežama je da imate podršku evo i škola, obrazovnih institucija, u smislu da je škola, čini mi se, medicinska škola Jezero u Sarajevu u okviru Zlatnog septembra, dakle, i uručila vam nedavno i donaciju. Kakva je svijest generalno institucija o djeci koja su oboljela i liječena zapravo od raka? Pa evo, mi se trudimo kao roditelji, jeli, oboljeli djece da, i izliječene djece, da što više pričamo o tome i da ta svijest, jeli, bude na nekom, da tako kažem, zadovoljavajućem nivou. Kada su institucije u pitanju, oni su poprilično uključeni, ja to smijem slobodno reći tako, i trude se i da pomognu, ne znam, i kroz javne pozive na koje mi apliciramo i kroz, ne znam, evo, ovaj Zlatni septembar baš je, pardon, ne Zlatni septembar, nego Dječju nedjelju koja se obilježava u prvoj sedmici mjeseca oktobra, je Kanton Sarajevo imao jedan javni poziv za roditelje djece oboljele od malignih bolesti u okviru kojih im je jeli, dodijelio sredstva, pomoć koja će im pomoći, jeli, na tom nekom njihovom putu. Tako da je ovo jedan projekat po meni hvale vrijedan. Mi smo u kontaktu sa svim tim roditeljima i zaista im to jako mnogo znači, takva podrška. Znači im podrška i lokalne, jeli, lokalnih zajednica u kojima oni žive, jeli, svakodnevno. Tako da institucije prepoznaju svakako i potrebe naše djece i naših roditelja. Mi, naravno, stalno pričamo o tome, ali evo, uvijek je, jeli, potrebno nekako još više, a mi ne sumnjamo u to, evo, nećemo odustati od toga da još više, jeli, naša djeca budu prepoznata kao neka marginalizirana grupa u tom smislu, pa da im se, jeli, da sveobuhvatna i podrška koja je njima, jeli, potrebna u tom trenutku. Od svih institucija, tako svakako. Je, tako je. Koliko godišnji djeci oboli od različitih malignih oboljenja, evo, kada je u pitanju Tuzlanski kanton, Federacija, pa i sama Bosna i Hercegovina, imate li te podatke? Pa evo, Bosna i Hercegovina, nažalost, nema zvanični registar oboljeli djece, međutim, po podacima s kojima raspolažemo sa hematonkoloških dječjih odjela u Sarajevu i Tuzli, negdje godišnje na području Federacije Bosne i Hercegovine imamo oko između 55 i 60 novo otkrivenih, jel, malignih bolesti kod djece. Po podacima koje dobijemo od našeg prijateljskog udruženja Iskre iz Banja Luke, tamo je to negdje između 30 i 40 djece godišnje. Tako na nivou Bosne i Hercegovine je to negdje oko 100 novo otkrivenih, jel, dijagnoza. Tuzlanski kanton jeste vodeći, ali je to zaista, mislim,
vodeći po broju oboljeli djece. Međutim, to je proporcionalno tome što oni najmnogoljudniji kanton. Pa kada gledate da je jel, tu najveća populacija djece, onda je to nekako jel, i logično. Najčešća oboljenja su akutne limfoblastne leukemije. Ono što je jako pozitivno, evo i meni je to kao roditelju bilo onaj dobra informacija na saopštenju dijagnoze, jeste da kod leukemija izlječivost negdje oko 85%, što je jako visok procenat. Kod limfoma Hodgkina negdje oko 90%, tako da su to nekako sve pozitivne neke statističke jeli, brojke koje nama roditeljima znače u nekim tim početnim jeli, danima početka borbe sa malignom bolešću. Da, kasnije ćemo govoriti o samom procesu. Kada sve spominjemo Tuzlanski kanton, da li djeca iz Tuzlanskog kantona, dakle koja se liječe, sada prolazi, da tako kažem, teže taj proces oporavke jer idu na liječenje izvan Tuzle, odnosno Tuzlanskog kantona. Koliko je to otežavajuća okolnost i za roditelje? Pa evo, ja ne znam na što ste tačno misli kada kažete da idu na liječenje van. Ne znam, jesi misli možda na radioterapiju, tako to, je, tako ovaj je. Problem trenutni koji imamo. Je. Pa vidite, 2017. godine je na kliničkom centru u Tuzli, to jest na klinici za dječje bolesti u UKCA Tuzla, krenulo liječenje, jeli, tretman djece sa malignim bolestima. Do tada su djeca putovala u Sarajevo na cijeli tretman hemoterapijom, znači cijeli protokol koji moraju proći. Sada to imaju ovdje što je jako dobro jer je i blizu jeli, i tu se ne liječe samo djeca sa područja Tuzlanskog kantona nego i distrikt Brčko pripada dio RS-a koji gravitira jeli, ovom Tuzlanskom području i vrlo često djeca iz krajine dođu ovdje. Problem koji se pojavio onaj, sa radioterapijom primorava, da tako kažem, jeli, male pacijente da idu na radioterapiju ili u klinički centar u Sarajevo ili u Mostar. Nije naravno lako preputovati put od gotovo 150 km u jednom smjeru, ali evo, pokušavamo svi nekako da nađemo načine da im pomognemo što više. Radioterapija traje i po mjesec dana, nekad i više, jeli mjeseci. Pa evo, sama roditeljska kuća u Sarajevu je uvijek na raspolaganju djeci koja dolaze jeli, sa UKCA, imaju potrebu za radioterapijom i to se zaista tako i rješava i dešava. Oni su evo, u ovim nekim prethodnim mjesecima boravili u našoj roditeljskoj kući i na taj način bar riješimo problem jeli, stanovanja. Jer oni u okviru roditeljske kuće imaju potpuno besplatno i smještaj i životne osnovne, životne namirnice i sve ono što im je jeli, i omogućava se boravak u biti cijeloj poroci, što je važno u tom procesu. Ja se nadam da ćemo nekako uspjeti iznaći rješenje i da će se radioterapija ili tretmani vrati ovdje na UKC i u stvari i vjerujem da će se to rješenje inaći i iznaći. Jer do sad sve što, ono, problema što su naša djeca imala, uspjeli smo jeli, nekako iznaći rješenje. Evo već kada spominjemo te probleme, dakle i rješenja, što su najveći zapravo problemi evo, roditelja, pored ovog evo, trenutnog problema kada govorimo o samom odlasku u druge kliničke centre, koji su to problemi s kojima se evo susreću tokom, ali i nakon tog bolničkog, dakle, liječenja roditelji i djeca? Pa evo ono, naravno da nijedan sistem nije savršen i da uvijek imamo neke probleme koje bi trebalo riješiti, ali neki su prioritetni i neki manje prioritetni. Međutim, evo ono što se stalno godinama ponavlja jeste problem sa bolovanjem jeli, naših roditelja, pogotovo tamo gdje imate oba roditelja zaposlena. Liječenje djeteta od maligne bolesti i sam tretman je zahtjevan, kompleksan, težak i traje po nekoliko godina čak i zahtjeva naravno boravak jednog roditelja uz dijete. Vrlo često naši roditelji ostaju bez posla, a to je u biti situacija životna gdje su im financije i najpotrebnije, što je nekako paradoksalno na kraju ispadne. Tako da smo mi evo već prije 2 godine pokrenuli inicijativu u parlamentarnoj skupštini parlamenta ali, Federacije Bosne i Hercegovine da se izmijeni taj zakon o bolovanju. Nažalost, moram reći da je Federacija Bosne i Hercegovine, znači čak i RS ima riješen taj problem, samo Federacija, znači u regionu, nema još uvijek zakonski riješeno bolovanje roditelja djece sa malignim bolestima. Tako da, evo, ponovo ćemo tu inicijativu, pošto je bila ono smjena vlasti, izbori su bili,
parlament se promijenio, tako da ćemo mi ove godine, ako Bog da, ponovo pokrenuti ovu priču sa tom inicijativom, da vidimo da se ona što prije nekako stavi na glasanje u parlamentu, pa da se proslijedi na potvrdu Domu naroda. Iskreno se nadamo da će biti sluha i političkog i onog ljudskog nekako, jer te sfere su jako bitne da se isprepliću na ovakvim temama. Drugi problem jeste javne nabavke, to jest citostatici, to su esencijalni lijekovi za liječenje djece i potpadaju, nažalost, pod sistem javnih nabavki. Za javne nabavke znamo kako znaju biti dugotrajne i komplikovane, pogotovo, ne znam, tenderi, tenderske procedure, pa žalbe na tendere i tako dalje i tako dalje. Onda kada se desi da nestane lijeka iz starih zaliha u kliničkoj apoteci, a tender je u toku, pa žalba na tender, nemate lijek s kojim ćete liječiti dijete. Maligna bolest kod djeteta nije nimalo bezazlena, kao što znamo, tako da se na lijek tu ne može čekati. Mi iz svojih fondova pomažemo nekako nabavku lijekova i pomažemo roditeljima koliko možemo. Međutim, odavno ukazujemo na ovaj problem i mislimo da bi zaista trebalo pronaći neko smisleno i dobro rješenje. Mi, naravno, nećemo nuditi rješenje, ali ćemo svakako kao roditelji, kao neko ko je na prvoj liniji fronta i ko je pogođen ovom problematikom, biti otvoreni na raspolaganju da pokušamo pomoći kako doći do tog rješenja. Vjerujemo da će biti svakako rješenja. Sada ćemo se odmoriti uz reklame pa ćemo nastaviti naš razgovor. Evo, nakon kratke pauze nastavljamo naš razgovor, a evo u ovom dijelu emisije volio bih da se osvrnemo na izgradnju roditeljske kuće u Tuzli. Na neki način smo to spomenuli i samu roditeljsku kuću u Sarajevu koja postoji, a sada ćemo ovoj koja se gradi, u kojoj je ona fazi i evo, je li do sada trebala biti izgrađena roditeljska kuća u Tuzli? Pa evo, kada pričamo o roditeljskim kućama, ja samo onako reći da je to zaista jedan važan projekat prvenstveno za djecu oboljelo od raka i njihove roditelje, jer je to mjesto gdje oni ponovo postaju nekako porodica, u njoj može boraviti cjelokupna porodica. To je mjesto gdje se oni odmore, gdje skupe snagu za nastavak tretmana. Tako da je ona isto tako prijeko potrebna zaista i ovdje u Tuzlu. Mi smo započeli projekat izgradnje sada već prije 2 godine. Naravno, bilo je dosta prepreka na tom putu od same pandemije, od ovog rata u Ukrajini sa Rusijom, što je krenulo, što je izazvalo ekonomske probleme gdje su porasle cijene materijala. Tako da smo mi zaista se sve vrijeme trudili da se ne zaustavi projekat izgradnje. On se, hvala Bogu, nije zaustavio, samo onako poprilično usporen ide sporije od planiranog. Trenutno roditeljska kuća je pred kraj druge faze, od ukupno 3 faze izgradnje. Završavamo sada fasadu, cjelokupna ova stolarija, prozori, sve je umetnuto. Sam objekat kao objekat je izgrađen, unutra su završeni i podno grijanje, priključujemo je sada na elektrodistributivnu mrežu i to je u biti pred kraj ta druga faza. Posle toga ulazimo u 3. fazu, to je ovih unutarnjih nekih finih radova i samog, kao u finalnoj dijelu 3. faze, samog njenog unutarnjeg uređenja. Tako da, evo, kažem sporo, ali zaista ne odustajemo i nismo odustali od ovog projekta. Bilo je jako puno problema, jako puno izazova. Međutim, mi smo se vodili nekako onime cijeli ovaj put, da smo prošli u biti najtežu borbu. Većina nas u udruženju smo roditelji djece koja su, hvala Bog, sada izliječena. Prošli smo mnogo teže puteve u životu i nismo odustali kada smo se i borili za život, što je u biti najvažnije od svega, da zadržite svoje dijete tu pored sebe i onda nas na ovom svijetu i ovom nekom materijalnom, da tako kažem, dijelu nije moglo ništa pokolebati i nije moglo ništa biti toliko veliko i toliko strašno da nas zaustavi na tom putu. I u toj borbi svakako i za ovu. Šta će značiti evo roditeljska kuća za mališane i za njihove roditelje? Na neki način, evo sad ste mi spomenuli u prethodnom odgovoru, a znajući ta neka iskustva iz Sarajeva, vi ste u biti bili u Sarajevu, je li tako, sa svojim djetetom? Pa jeste, jeste. Pa znate kako, nije lako
prvo suočiti se sa dijagnozom takve teške bolesti kod svog djeteta i onda saznati da će tretman trajati najmanje između 6 mjeseci i godinu dana. U tom periodu ćete biti odvojeni od svoje kuće, od svoje matične sredine, od ostatka svoje porodice. To nama roditeljima nekako i najteže pada, pogotovo ako imate više djece kući, pa ostavite drugu djecu kući jer vam je prioritetno dijete koje se bori trenutno za život. To su sve otežavajuće okolnosti s kojima se morate nekako suočiti. Puno je lakše kada imate rješenje za bar te probleme. Mislim, imamo, hvala Bogu, super tim ljekara, super uslove za liječenje djece u bolnici, za taj medicinski dio. Međutim, za ovaj drugi, onaj za dušu i srce dio, je potrebno neko drugi da se brine. Tako da smo nekako taj teret prihvatili na sebe i roditeljska kuća upravo rješava mnoge te probleme. Kao što sam rekla, ona dozvoljava cijeloj porodici da boravi sa djetom, majkom tokom liječenja. Nema bespotrebnog ležanja u bolnici. U svakom onom trenutku kada dijete ne zahtijeva nikakav medicinski tretman, nema terapiju, ono može izaći iz bolnice u roditeljsku kuću i tamo u malo relaksiranijoj atmosferi koja podsjeća na njihov dom. To je u biti dom daleko od njihovog doma. Mogu nekako mirniji biti, opušteniji, družiti se sa drugom djecom, igrati se, u biti provoditi onako svakodnevnicu kao svako drugo dijete, s tim da, nažalost, naša djeca moraju biti socijalno izolovana radi imunokompromitovanosti i svega što nosi loše zdravstveno stanje. Ali evo, roditeljska kuća nadomješta bar malo i taj dio socijalizacije gdje oni mogu između sebe. A to nama roditeljima i znači svakako najviše kada imate nekoga ko vas u potpunosti razumije, a niko vas ne može bolje razumjeti od roditelja koji prolazi trenutno ono isto sve što i vi prolazite. Možemo li reći da će roditeljska kuća u Tuzli biti otvorena naredne godine? Ja sam tu više puta govorila, više se bojim išta reći, ali evo nekako zaista sad gotovo pa sa sigurnošću neću to posto tvrditi, ću reći da će, ako Bog da, biti otvorena evo na proljeće ove godine, to je 24. Da. Šta, evo, financijeri su, znamo, strani. Ima li podrške s kantonalnog nivoa, od lokalnih zajednica? Spominjali smo kroz razgovor u prvom dijelu emisije važnosti to u lokalnoj zajednici, dakle kako i ostali se ophode možda prema djeci, sama ta podrška u toj borbi za izlječenje. Jeste li upućivali vi takve zahtjeve? Pa to jeste u biti jedan od važnijih segmenata kada su ovakvi projekti u pitanju. Ono što je jako pohvalno kada je Tuzlanski kanton u pitanju jeste da je vlada kantona, znači promijenilo ih se dosta od kada je sam projekat promijenjen, ali sve i jedna je vlada ostala zaista uz ovaj projekat. Naravno da su iskazali podršku, a i evo vlada Tuzlanskog kantona je izdvojila, znači izvaja svake godine 50.000 konvertibilnih maraka iz budžeta za roditeljsku kuću Tuzla. Od toga smo evo do sada isfinansirali jako mnogo, tako da evo zahvale idu i vladi i Ministarstvu zdravstva i UKC-u Tuzla i Skupštine kantona. Skupština kantona zajedno sa UKC-om i vladom su nam obezbijedili zemljište na kojem se gradi roditeljska kuća. Pohvalno je to što su odreagovali jako brzo i cijela ta procedura koja zna potrajati godinama, u Sarajevu je trajala 4 godine dok smo gradili kuću, ovdje je završeno, slagaću vam, možda za 2 mjeseca. Tako da je zaista išlo jako brzo i podrška nije izostala ni sa jednog nivoa, tako da smo tu jako zadovoljni. Ono što smo mi govorili za neki budući, kao budući neki projekat, kada se otvori roditeljska kuća Tuzla, naravno, napravit ćemo objekat, mi ćemo to isfinansirati, nije to nikakav problem, međutim, njeno funkcionisanje sada dalje ne smije biti upitno svakako, zato su potrebna sredstva. Tako da ćemo za taj dio koristiti, dio sredstava u biti od vlade i kantona, cjelokupna sredstva i fali će još jedan dio sredstava, jer je procijenjeno negdje godišnje da će trebati oko 100.000 konvertibilnih maraka za nesmetano funkcionisanje. Tako da ćemo vidjeti, upućemo inicijative prema opštinama sa Tuzlanskog kantona da pomognu sa onoliko sredstava koliko njihov budžet dozvoljava, a ja mislim sa ovim brojem opština koje imamo da možemo prikupiti ta preostala sredstva svake godine i da je to u biti jedno dobro rješenje koje će riješiti taj neki problem koji će možda iskrsnuti.
Što je sa drugim gradovima? Hoće li biti ovakvih projekata i u drugim gradovima? Gdje imaju u stvari bolnice? Imate, dakle, u Sarajevu, evo sada se gradi u Tuzli. Šta je sa Banja Lukom, Mostarom? Trenutno se, znači, djeca, kada pričam evo o Federaciji Bosne i Hercegovine, djeca se liječe u Sarajevu i u Tuzli. U Mostaru imamo ambulantu hematonkološku, dole imamo jednog divnog hematonkologa, doktora Borka. Oni nemaju, znači, tretman. Banja Luka ima isto tako tretman i tamo naše prijateljsko udruženje Iskra ima svoju roditeljsku kuću, tako da je na taj način RS nekako pokriven. Kada pričamo o Federaciji i Mostaru, za sada se djeca iz Mostara, znači, liječe u Sarajevu, tamo gravitiraju, tako da u biti sva ta djeca dođu do roditeljske kuće u Sarajevu. Ako se bude desilo nekad u narednom periodu budućnosti da se krene liječenje hemoterapijom i u Mostaru, svakako da ćemo gledati da se ova podrška koju imaju djeca i u Sarajevu i u Tuzli, koja se liječe, ne izostane i dole, jer se desilo i sa dolaskom liječenja u Tuzlu, ukazali su u stvari iste potrebe, isti problemi te djece, tako da sigurno ta podrška neće ni tamo izostati. Koliko će moći djeca i roditelji boraviti u roditeljskoj kući? Je li to cjelokupan proces, dakle, oporavka dok traje bolničko liječenje? Da, to podrazumijeva od prvog dana, jel, od uspostavljanja dijagnoze i naravno onda kada njihovo zdravstveno stanje dozvoli, to sve ide u dogovoru, jel, sa ljekarima, sa njihovim odobrenjem, kada dijete ispunjava uslove da izađe u roditeljsku kuću, izađe, to traje tokom cijelog bolničkog liječenja, ali i poslije, znači kada dolazi na kontrole, kontrolne nalaze, sve ono što oni trebaju i poslije, roditeljska kuća stoji na raspolaganju. Mi smo u Sarajevu imali takvih bezbroj slučajeva, ne znam, gdje nam dolaze djeca iz Krajine, gdje putuju po 6-8 sati da bi došli samo na jednu kontrolu i vratili se, umore se, oni još budu iscrpljeni, loše, tako da im roditeljska kuća dobro dođe, odmore, prespavaju jednu noć i onda sljedeći dan svježi idu u svoju kući nazad. Tako da, eto. Da, bit će na raspolaganju onima kojima zapravo i treba. Tako je, tako je. Moram vas pitati, šta nakon bolničkog liječenja, kada je period kada se može reći da je dijete zapravo izliječeno u potpunosti? To je sad varijabilno, ali svakako ono medicinski nekako kad gledamo, evo, neki proces liječenja, to je, naravno, zavisi od dijagnoze do dijagnoze, ali evo ako gledamo na primjer leukemije, njihov protokol liječenja traje intenzivno 2 godine. Sa navršetkom 5 godina od uspostavljanja ili inicijalne dijagnoze smatra se da je dijete u potpunosti izliječeno i sve poslije tih 5 godina što se desi se tretira kao ili nova dijagnoza, ako se ne daj Bože desi, tretira se kao nova dijagnoza, znači nema veze sa onom prvobitnom. Tako da ono što je realno i realitet jeste da su oni nekako uvijek u povećanom riziku, jeli, i od povrata bolesti i svega. Međutim, evo, nauka govori da se 80% djece u potpunosti izliječi, što je onako jako pozitivna činjenica, jako pozitivna brojka i to je zaista jedna velika motivacija našim roditeljima. Da, vjerujemo da će evo roditeljska kuća biti u narednoj godini, da ćemo imati priliku prisustvovati otvorenju kako bi olakšali naravno mališanima i njihovim roditeljima. Moram vas za kraj pitati za planove, dakle, udruženja, šta je ono što evo planirate do kraja ove godine i u narednoj? Da, pa evo, planiramo. Do kraja ove godine imat ćemo još jedan veliki događaj s kojim ćemo nekako zatvoriti ovu godinu i već od nove godine, jel, ide ponovo 15. februar, Međunarodni dan djece oboljelo od raka, naša svečana akademija sa mališanima i roditeljima gdje se družimo. Planiram, naravno, taj prvi dio godine će svakako biti intenzivno, jeli, posvećen roditeljskoj kući u Tuzli i njenom otvorenju i onda idemo dalje u projekte kao i svake godine što imamo, ne znam, raznorazne kampanje, sedmicu mladica, to su mladi koji su u djetinjstvu izliječeni od raka. Ove godine su oni imali svoju konvenciju u Sarajevu gdje su došli sve mladi ljudi iz regiona, tako da evo i sljedeće godine vjerovatno idu oni negdje na konvenciju. Dosta planova i za sljedeću godinu. Tako da, evo, neću o svemu pričati, trebalo bi nam puno vremena. Tako, ja vjerujem da će biti prilike da ponovo razgovaramo o svemu tome. Hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme i došli u ovu emisiju. Hvala vama za poziv i naravno uvijek je ugodno biti u vašem studiju.
Svakako. Poštovani gledaoci, hvala i vama. Ostanite i dalje uz naš program. Do gledanja.